BH Telekom je dodijelio nagrade najuspješnijim učenicima u 6. osnovnoj školi. Dan prije održao i dodjelu nagrada u elektrotehničkoj školi za koju kažu da je ipak najsličnija njima i onim čime se oni bave. Na dodjeli je bio prisutan direktor BH Telekoma u Mostaru, koji se obratio medijima i svim prisutnima. Gdje smo imali jedno takmičenje, organizovali jedan mini turnir u malom fudbalu, a za djevojčice je organizovala jedan skeč na temu BH Telekoma i BH Telekom će tim povodom dodijeliti određene nagrade mobitele kako za najuspješniju ekipu u fudbalu, tako i za najuspješnije djevojke, da su ona koja bude najuspješnija dobit će i mobitel, a svi pobjednici će dobiti ultra kartice u vrijednosti od 10 km. Direktor kaže da BH Telekom kao društveno odgovorna kompanija ulaže u sport, mlade, kulturu i obrazovanje. Do sada imaju više zabilježenih donacija kako za škole u Mostaru, tako i u čitavoj Bosni i Hercegovini. Dodaju da će u budućnosti nastaviti sa ovakvim i sličnim projektima kako bi dali svoj doprinos obrazovnom sistemu u našoj zemlji. Evo, BH Telekom kao društveno odgovorna kompanija ulaže i u sport i u mlade, i kulturu i obrazovanje, i ovo je jedan segment kojim nastojimo sarađivati u narednom periodu. U proteklom periodu pomagali smo značajan broj škola kroz savremene informatičke kabinete, dodijelili veliki broj računara i druge prateće opreme. I u narednom periodu kroz razvoj telekomunikacija nastavit ćemo ulagati u znanje i u mlade. To je naš cilj. BH Telekom, kao jedan od vodećih operatera u našoj zemlji, svojim društvenim angažmanom uvijek potpomaže raznim projektima kao i ustanovama širom države. Direktor je istakao kako ne dijele nagrade i priznanja uvijek povodom nekog obilježavanja, već kako to čine konstantno i tokom čitave godine. Koliko su zapravo aktivni i društveno odgovorni, govore njihova djela kojima smo i sami svjedoci, dodao je direktor.